Dragi narode Boži, želim vas pozdraviti jednim vrelim pozdravom Duha Svetoga. Već ste ovo otpjevali, dođi duše presveti, sa neba nas posjeti zrakom svoje milosti. Zamislite ovaj pozdrav. Je li isti ko dobar dan? Što sadrži u sebi on? Sadrži brigu. Sadrži zaštitu. Sadrži radost koja je ubijena u čovječanstvu od ovih budalaština u svijetu. Donosi mir. A to je Duh Sveti. Crkvo katolička, tebe Duh Sveti vodi. To je došlo crkvi. Ti, ja i svi mi ovdje smo dobili Duha Božjega da nas vodi, ne samo da čujemo da ima. Hvala ti Bože, hvala ti Isuse, što ste nam zajedno poslali Duha Svetoga. Imamo, živimo u vrijeme ledenih srdaca. Sve mi se nešto kaže ovdje oko srca za ledinu. Zamislite vi dokle je čovjek došao. Nema topline, a ovako vruće. Nešto mi se oko srca sledilo. E, to je problem. Čak se ledenjaci tope, a ljudska srca se zahladnjivaju. Led se topi, a čovjek se skrutnjuje. I zato možemo reći, vidaj ranje ranjeni, mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene. Šta Isus kaže, šta Duh govori? To su duhovi. To je danas blagdan. Osjetite toplinu. Ako ne osjetite, niste bili u crkvi. Nemojte da vam budu teške ove riječi koje slušate. Dosadno. Kad će već biti gotovo? Kad se o Duhu Svetom govori, o Bogu, samo nek bude brzo gotovo. Dragi prijatelji, oni ljudi koji su gladni Boga, nikad im nije dosta. Pavao pita učenike, jeste li vi primili Duha Svetoga? Kaže, nismo ni čuli za njega. To je bilo u njihovo vrijeme, a sad mi već 2000 godina govorimo, krstimo se, pričešćujemo, vjenčavamo, primamo svetu potvrdu i primamo Duha Svetoga nama, to nije poznato. U Njemačkoj su jedna anketa pokazala da 47% Njemaca je odgovorilo da nema pojma kad je blagdan duhova, a ne radi im dan, zamislite. Danas je blagdan ili bilo koji neradni dan i sutra. A to znaju, a ne znaju šta je Duh Sveti. To je svijet. Duh Sveti je došao tek nakon 50 dana uskrsnuća. Tek jer su apostoli 40-50 dana primali pouku, još se poučavali. I nama bi trebalo prije duhova držati duhovne vježbe 50 dana. Da mi uđemo u otajstvo toga, te snage, da nas razoruža od ove svjetske ludosti. Vi znate da je gradnjom Babilonske kule bila namjera stvoriti jedan narod i jedan jezik i jedno kraljevstvo. To je Evropska unija danas. Vidite, ovaj gay pride jučer i ovih dana, oni nose cigle za tu kulu. Od njih se pravi kula. Od tog zla, od te prostote, od tog čovjeku se grsti, gadi. To su te cigle za babilonsku kulu. A Duh Sveti je došao da razvali, e hvala ti Duše Sveti, da razbije tu našu svjetsku činjenicu. Razvali, uništi, da te cigle spali, pa kad Isus nad Jeruzalemom plakao, kaže, ni kamen na kamenu neće ostati, a tamo se prikazivala žrtva, možete misliti što će Bog učiniti s ovim svijetom kad dođe ponovno i vidi sve ovo što se događa. Bože, oprosti nam, Bože, oprosti nam. I kaže, kad su gradili kulu babilonsku, graditelji, slušajte ovo, kaže, kad bi pao čovjek sa skele, smijali su se. A kad bi
pala cigla, svi su plakali. E, to je to. Tako je, točno danas. Kad mi kažemo nemojte raditi što ne valja, smiju se. A kad ovi prajdovi šetaju po gradovima, vijesti, pune vijesti, puna televizija, ne možeš više očima gledati. E, to je Sotona, to je kula babilonska. I od djece abortirane se pravi kula babilonska. I od naše mladosti izgubene čistoće pravi se kula babilonska. I od rastava braka, jadni smo i zato duše sveti danas molimo, daj ovo ako išta ostalo da se obnovi Duhu Svetom i da ova crkva živi, da živi duhov, po Duhu Svetom. Mi svećenici najprije biskupi da vjerujemo Duha Svetoga. Da molimo da siđe na nas, da nas obnovi. Ova naša crkva i sve druge crkve imaju svijeća, imaju svijeća, kipova. I imaju nas. Što mislite, što je od ovoga najvažnije? Mi smo važni. Mi se možemo skupiti po šatorom, poput onih sakupljanja u Starom Savezu, negdje u kući, na dvorištu i možemo slaviti Boga. Šta nama treba? Betlehemska crkva. A znate gdje je Isus bio? Znate gdje je živio? Šta je imao od ovoga? Je li imao cvijeće? Nije imao. Vola, magarca, anđele. Pazite vi, to je crkva. Šta imamo na Kalvari? Čavle, pljuske i ocat. Vidite, to je Isusov put. A kad nama dođe ocat, gotovo. Bože, ne voliš me, ti si protiv mene, vidi oni svi zdravi, ja bolestan. To je naša naše razmišljanje. Duh Sveti želi da drugačije razmišljamo. Vidite, ja sad ovdje pred vama stojim. Tko me drži? Ti? Ja? Noge, ne? To je čista biologija ovo što sam ja, što vidim. Biologija. Pa može čak biti i zoologija kad podivlja. No, kad mi je Bog dušu stvorio, onda ja sad stojim pred vama. Kad mi uzme dušu, ja ću se skršiti, bep ćete me uškriti. Vidite, to je život. Duh Sveti je život. Duh Sveti održava na životu. Sve ljude, i dobre i loše, svi imaju duha. Svi imaju dušu. E, neki su dobre duše, neki su bezdušnici. Primjerice, kakvi su oni ljudi koji su digli ruku na Istanbulsku konvenciju i kaže mi Hrvati prihvaćamo sve što će feministi htjeti da se radi. Evo ti, to je posljedica toga. Ono jučer. I mi kažemo kršćani, ma kakvi kršćani? Ma draga braće i sestre, mi moramo konačno shvatiti. Prvo živjeti, pa onda gore staviti naslov. Kaže da veliki pisci, umjetnici, prvo napišu roman, pa onda kad vide šta je u njemu, napišu naslov. Voda, blato, znakovi pokraj puta, zvono. A mi prvo stavimo naslov da svi ovaj mi smo vjernici, a mi vidi što vjeruju, gledaj što svi ovi koji idu na parade vjeruju. Dragi moji prijatelji, ostade nama Gospa kameniti vrata bez naših civilnih predstavnika. To njima ne treba. Jučer svi pokrnuli. Šta mislite, kako ćemo ići nakon ovoga? Kako izgleda moja Hrvatska, moj hrvatski narod nakon ovoga? Jada, jada. No, Gospi je ipak dovoljno da jedna sirotica dođe gore i klekne, izmoli krunicu za sve ove i kaže oprosti mi Isuse. To je veliko. To je veličanstveno, braćo i sestre. Kad ti kažeš, kad kaže bilo ko od vas, kad ste danas navijestili ovu Božju riječ, vi ste, ako su vas djeca vala čula, vaša kaže, vidiš ti,
moj dida, moja mama, moja baka čita Bibliju. Svećenik govori o Duhu Svetom, ona otvorila uši ovako: napuni me Duha Svetoga da mogu muža voljeti, da mogu djecu odgajati, da mogu živjeti onako kako po Božijem, što narod kaže. Život prođe, a ja brinem toliko o tom životu, o toj biologiji. Kad ću početi misliti drugačije? Vidim na jednom stolu, jednom uredu knjiga Zdravlje i ljepota. A Bože, da se vidio Božo ljepote. Tjelesne, očiju, nokata, štikla, pomazanja, neki kakvi. To je kubik. Sve tijelo, nema ni jedne riječi za srce, za dušu, ništa ne odgaja. Samo ženo budi lijepa, samo budi lijep. A vidite, sve je svijet stavio na to. Dragi kršćani, nemojmo mi staviti na to. Stavimo na ljepotu srca. Treba čovjek biti lijep. Ali ne treba biti prelijep, ne treba sve na to trošiti. Ili natpis kršćani, pa nije baš prikladno da se na sve piše kršćan. Nemojmo varati jedni drugi. Ako imamo Duha Svetoga, ako smo ponizni, skromni, ako prihvaćamo, ako ne ogovaramo, ako ljubimo svoju obitelj, ako je mladić čisti, uredan i cura čista, meti gore kršćanin. Ako nisi, brate, skini to. Nemoj meti. Nemoj. Kad bude tako, star. Sjećate se, rekao sam vam, ja jedan je čovjek, to mi je opstalo u duši jako. Kad sam došao jedan ured, ja sam dilio križeve nekim prijateljima, pa jedan mali ured, nemam, 4 kvadrata, 8, 12. Kažem, ja evo ti križ da staviš na zid, ne meći križ na zid, jer ovdje se toliko svašta glupo radi da nije dostojno da bude križ. E to je pravo. Kad bude, donesi ga. Ma ja sam bio sretan, kažem, pružio sam ruku tom čovjeku, e ti si slika svih nas često puta, što lijepima nama ne pripada. Dakle, duh je onaj koji življava, tijelo ne koristi ništa. A zašto onda radimo toliko na tijelu? Pazite, ljetos, kad se to poskida. Joj, moj Bože, ko će u to gledat? Kad dođe na more, kad dođe ovdje u svatove, ja zatvorim penđare, stavim šaluzine, gledat ne mogu. Stid me, kumovi, svatovi, najsvečaniji trenutak jedne, dvije osoba, to je, nije za gledat. Dođi duše presveti i obuci nas u Duha Svetog. Mi često gledamo, idemo prema Duhu Svetom kao blindirani automobil. Ne može proći kroz nas. Sinoć vidi jednog momka, nosi onaj prsluk. Nekrobojni radi taki posao da ga ne može upucat netko. Pa mislim, pitam ja njega, jel može kroz to proći Duh Sveti? A šta je to, kaže? Ha? Šta je to? Fin momak, mlad, vidimo se često tu. Zna on mene, zna mi njega. Šta je to? Šta je Duh Sveti? Treća božanska osoba. To je sam Isus rekao, evo, nema mene više. A dosta sam ja za vas učinio, raspet, umro, pokopan, uskrsnuo, evo vam Duh Sveti, ako budete htjeli, neka vas vodi, ako nećete, vidjet ćete šta će biti. Pazite, da vas vodi, da vas nadahnuje, da vam daje razum, da vam daje snagu, da vam daje pobožnost, da vam daje strah Božji, da vam daje sve što je sadržaj života. Duh Sveti vodi crkvu. Što se događa kad se čovjek otvori Duhu Svetom? Najbolje se vidi kod drage Gospe. Evo službenice Gospodnje i zače Isusa. Vidite? Kad se otvoriš Duhu Svetom, začne se u tebi dobrota. Prestaneš gluposti valjati. Jezik ti je, razgovor ti je lijep, ukusan. Ukusan. Znate ono kad je djelo ukusom? Joj, kad ima u njemu oni primjesa fini, pa joj, kad ga staviš ono na nepce, osjetiš. Ukusno. Mi nismo više ukusni po Duhu Svetom.
Duh Sveti je ukus. On daje nešto novo i zato ga Isus šalje nama crkvi i kaže ne bojte se. Pa apostoli se više nisu bojali. Jedan svećenik pripovijeda da je bio energija, ovo moram reći, u što sam se ja smrzao. Svećenik sa oltara kaže da je bio energija djelo Duha Svetoga, laže. Bio energija djelo đavla. Ja sam kod jedne obitelji išao prije godinu, dvije, tri, pet. I on kaže, vodili smo sina na bio energiju u Osijek. I on je rekao, niste trebali. Evo sad ću ga ispovjediti, pomazati. Vodili ga još jedan put, kaže, ali ozdravi, ozdravi. Sad je mali pomanito, što bi rekli. Ganjevi ga pobaši, ponjevi, nema ništa. Bio energija. Uzmite knjigu, Izbavljena od tame, se zove knjiga, u Verbumu možete kupiti, imam i ja, ako ću da vam posudim, gdje žena koja je sve te sekte i sva ta čuda prošla, piše, bioenergija je od đavla. 14 sati se ispovijedalo od tih svih unutarnjih natruha, unutarnjeg zla, unutarnjeg blata koje je u sebi nosila. Nemojmo to raditi. Duha Svetog molimo. Pa i nosimo bolest, pa trpimo. Znači, naše tijelo će crvi pojesti, a o njemu brinemo. Sav moj novac, svu zaradu. Čemu? Danas je upravo tijelo postalo fetiš, postalo idol. Sve postalo usmjereno prema tijelu, pa i moda, kozmetika, uljepšavanje, šport, vožnja, odmori. Baš sve za tijelo. A Isus oživljava duh. Duh Sveti oživljava. Mi se često gledamo po Duhu Svetom poput, dakle, onog auta koji je zatvoren, a i mi u crkvi zapravo smetamo Duhu Svetom. Jer kad napravim ja nešto kao svećenik, ne smijem reći da sam ja to. Ne. To je Duh Sveti. Ja imam neku pamet, pa je Duh Sveti dao pamet, pa je dao... E to je Duh Boži, On je to napravio. Promijenimo priču. Duh Sveti je po meni to i to. Isus je po meni to i to učinio. Dao mi je djecu, dao mi je pamet, dao mi je da mogu igrati nogome dobro, dao mi je da mogu svirat, pa to mi je sve Bog dao, ne ja sviram. Svećenici tužite, svećenici tužite, jer ove godine u travnju dvostruko je više umrli nego rođeni u Hrvatskoj. Pazite vi. Bože moj, nismo još ništa učinili. Sjećam se, moram spomenuti. Ja moram to govoriti, jer je to istina. Don Ante Baković, pokoj mu duši. Napisao je jednu krasnu knjigu Hrvatski martirologi, mučenici hrvatski svećenici koji su ubijeni 560. Ali je imao jednu brigu koja se zvala jedno dijete više. Zajedno s Markom Majstorovićem, oba su pokojni. I oni su se borili za život. Mi danas o životu šutimo. Gdje su ti svećenici? Gdje sam ja? To je djelo. Ne pustimo se Duhu Svetom. On hoće da to radi. A znate kako su nam preporučivali cijepljenje? Jel to naš posao? Nije. Duh Sveti je naš posao. Mi smo poslani izgubljenim ovcama doma Izraelova. To je Isus radio. On je sliječio, ali čuda pravio. On je dao tablete. Kad je neko bio u hrom, on ga je ozdravio. Nema više tu ići doktor. E sada, bez Duha Svetoga Bog je daleko. Krist ostaje u prošlosti, evanđelje je mrtvo slovo, crkva obična organizacija, vlast postaje moć, poslanje propaganda, kult arhaizam, a moralno djelovanje ropsko djelo. Ali u Duhu Svetom kozmos je po rađanju kraljevstva oplemenjen, uskrsi Krist je prisutan, evanđelje postaje snaga i život. Crkva gradi trojstveno zajedništvo
vlast se preobražava u služenje. Kaže Atenagora, prvi patrijarh Carigradski, pazite vi, ono vrijeme kad su papa i patrijarh se češće sastajali, kako je to lijepo bilo vidjeti onog starog čovjeka, utonula lica sa onom bradom, ispaćena i papu Ivana Pavla II. Kako se grle. To je djelo Duha Svetog. Ne, ovo u Rusiji, Ukrajini nije, to je djelo đavla. Vidite šta radi đavo, zato obraćamo se Duhu Svetom. Duhovi su blagdan crkve. Kaže, apostoli su se zaključali od straha. Napustila ih hrabrost, bili su mrtvi. Otključajmo mi ta svoja prsa, te svoje pameti. Otključajmo da proključa Duh Sveti, treba nam, nećemo moći dugo ovako. Nećemo moći bez Duha Svetog, gotove. Za danas je evanđelje ne bi moglo progovoriti našim strahovima o budućnosti, našoj umornosti i rezignaciji. Poruka Duha Svetog odlučan je poziv na djelovanje. Kako će sutra svijet izgledati, te danas kako izgleda? Što ćemo u svijetu činiti i dati budućim naraštajima? Ne kuće, ne beton, ne električne automobile, Duha Svetoga. Naša crkva nije neka atraktivna mlada žena, nego stara dama. Bilo bi lijepo kad bi se danas tako nešto dogodilo u crkvi, oduševljenje, pokretljivost, odlučnost, da vidite sad na trgu u Vinkovcima sutra, večeras 500 mladih kleklo upalio sveće i pjeva, dođi duše presveti, rasteraj ovaj vrag. Poput svetog Vinicija, mučenika Vinkovačkog, koji je išao od one sadašnje pošte do muzeja pješce, vodili ga svezana, pljuvali po njemu, a on molio, prostim gospodine, ne znaju što čine, sveti Vinicije, Vinkovački mučenik, pun Duha Svetoga, Rimljanin, ne Hrvat. A onaj vladar toga vremena kaže, ozdravi mi kćerku, a kaže, neću jer ne vjeruješ, kaže, vjerujem, prevario me, znam da lažeš, ali ću ozdravi kćerku. Pazite, i onda ga je ubio. To se radi danas. Dragi duše sveti, ovaj narod vapije za tobom. I završit ću. Biskup Željesnog u Austriji, slušajte ga nekoliko puta, propovijedao je krizmenicima. Slušajte ovo, ja sam se gledao, ja i slušao, možda ste i vi. Kaže, uzeo je nogometnu loptu i došao ovdje naprijed. Loptu drži u ruci. Jer je to moderno. Pozvao je dvoje krizmenika kojim je dodao loptu. Najprije djevojci, onda mladiću nogom. I na kraju je podigao loptu nogom da mladić uhvati. Igrali, hvataj, drži. Hoćeš, nećeš, drži, ne daj i onda dobiješ ti. Mi smo, kaže on, pred svjetskim prvenstvom. A onda nastavio, vjerujem da se čudite što s loptom započinjem propovijed. Vidite, loptu sam im dao da je oni prime. Dakle, da ja dajem, a vi primate. To je slika. Ne mogu sam igrati, pa hvala ti Bože. Moram je dati drugome. I ja ću ovim krizmenicima pružiti lopticu, šansu podijeliti Duha Svetoga. Neka oni žive, neka s njim vježbaju. Pazite, vježbajte s Duhom Svetim, kažem. Za nogomet je potreban tim i za Duha Svetoga je potreban tim. Pa imate onda, kaže, svlačionicu, pa tamo odmorite malo, to je u duhovnom smislu crkva. Dođeš u crkvu, odmoriš. Došao s posla, vidim neka gospođa fino tu poklekne. Bože, što je dobro, lijepo vidim. Ja se radujem kad vidim to. Dok ona klekne, svi ćemo ovdje biti živi, vjerujte. Ako još pet doje pa klekne, bit ćemo još više. Klekne ovdje. Pravo klekne, ne ono ko kopitom udari nešto pa ništa. Klekne pred Boga. A fina, djeca fina, obitelj, vidi se, to se vidi ko surađuje s Duhom Svetim. Onda kaže, navijači imaju. Oni, dakle, podržavaju ih u dobro.
dakle roditelji, kumovi, podržavaju to krizmenika, ajde, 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 izdrži malo još do ženibe, ajde, čuvaj to, brate, nemoj to rasuti. A mi podržavamo, išćemo, bravo, viš kako si ti dobar. Krizmenici, vama dajem uskoro lopticu Duha Svetoga, da je vi uzmete ovu loptu i igrajte zajedno s Kristom u ovom svijetu. E tako. Igrajmo zajedno s Duhom Svetim, igrajmo jedni s drugima, radujmo se, pjevajmo se, stavimo one klupčice pokraj naših kuća koje su nekad bile, pa sjedi s naša baka, dida, puši lulu, djeca idu oko njih, pjeva se sva šokačke pjesme, pobožne pjesme, ljudi radosni kaže šta ćemo sutra, gdje idemo na kopanje, gdje idemo na oranje, ne, gdje idemo u kino, gdje je kava bolja, gdje je jeftinija. Sve smo promijenili. Vratimo Duha Svetoga u naša srca, vratimo Duha Svetoga u crkvu. Amen. Hvala Isusu Mariju.